Zanimljiv nogometni duel u Maksimiru. Hokejašku opremu i ledenu podlogu Tomislav Zanoški zamijenio kopačkama i nogometnim travnjakom na Dinamo u pomoćnom terenu Hitrec Kacijan. Povod, humanitarna akcija u kojoj su se hokejaš Medveščaka i vratar Dinama Ivan Kelava međusobno nadmetali u izvođenju kaznenih udaraca. Svrha, prikupljanje donacija za humanitarnu zakladu Toma Zanoškog, 10 ciljeva. Ideja je počela ovo ljeto gdje sam počeo skupljati opremu i od toga se to razvilo. Ta oprema još sjedi u Kanadi, najveći mi je još problem to donijeti ovdje. Do sada sam skupio negdje 10 punih torba za opreme za djecu. Sad to trebamo nekako dovesti do Zagreba. Naravno, to je najveći projekt. Tog treba vremena i naravno treba dosta novaca za to, pa radimo da se na to skupi, ali od toga se razvilo ovo, da se rade drugačije akcije koje se mogu pomoći. Počelo je sa tih 4 sezonskih karta koje dvoje idu svaku utakmicu, dvoje ide djece i njihovim roditeljima i ovakve akcije da sad pred Božić pomažemo i dječjim domovima i takvim stvarima, tako da sve malo pomogne i što više se može napraviti, to ćemo uspjeti. Ovo je plemenita svrha i baš mi je drago da smo uspjeli pomoći. Hvala svima koji su došli, hvala vama što ste nas popratili jer ovo je stvarno jedna plemenita svrha i evo, još samo se mogu jednom duboko se zahvaliti. Hokejaš zagrebačkih Medvjeda pokazao se da se jednako dobro snalazi s nogometnom loptom kao i s hokejaškim pakom, pa je tako nekoliko puta lopta upućena sa 11 metara završila iza leđa kapetana modrih Ivana Kelave. To nije ni čudno s obzirom da je Zanoški svoje prve sportske korake imao baš u mlađim uzrastima Dinama. Trenirao sam nogomet, da, pa nije loše. Ljevak sam, fulao sam gol jedanput, ali dobro, to se dogodi. Ja mislim da sam bolji u penalima ovdje nego u hokeju. I moramo prokomentirati na 2 prekrasna pogotka. Pa evo, viš to su od ranih godina treniranja, to se negdje ovdje se lupi na kopačkoj. Ali ne, tako je, malo veći gol ovdje, pa malo uspješnije nego na hokeju. Mislim da je bila uspješna akcija, došlo je nekoliko još velikih sportaša Hrvatske, prema tome svi su prepoznali da je to u dobroj zafrkanciji, da možemo nešto napraviti, pomoći našim i navijačima i djeci možda koja ne mogu biti stalno s nama, ali koja su sigurno negdje u mislima s nama, da li kod kuće, da li bilo gdje drugdje u školi, ali je važno da smo negdje oni u našim srcima i mi u njihovim mislima. U vratarskim bravurama Ivana Kelave i nogometnim majstorijama Zanoškog prisustvovali su i neki igrači Dinama i Medveščaka koji su i sami donirali sredstva za zakladu. Među njima je bio i suigrač Zanoškog, Dario Kostović, koji se i sam našao oči u oči s Kelavom. Vrhunska zafrkancija prije svega, dobrotvorne svrhe, to je najbitnije i lijepi provod. Sa dobrim društvom. To je najbitnije. Stvarno ima super karakter i odličan gol. Kako bi rekao moj prijatelj Dario, ja nikad ne odustajem, nikad se ne predajem i to je to. To je to. Osim suigrača potporu hokejaškom nogometnom dvojcu te zakladi, došli su dati brojna poznata sportska imena. Zadovoljna sam čim smo se skupili u ovakvom broju, dapače pozdravljamo, stvarno lijepa gesta od Toma, Kelave, mislim svih dečki koji su tu došli. Mi ćemo se uvijek odazvati na ovakve stvari, sakupiti koliko možemo, znamo koliko je ljudima teško. Evo, mi smo tu, velikih srca. Djeca su naša budućnost i na njih treba puno ulagati, biti strpljiv. Prema tome, ja se nadam da je ovo samo pravi put ove dvojice sportaša, da ono što oni mogu učiniti, mogu da stvarno razvesele djecu za Božić, za Novu godinu. Možda neke djece koje nemaju s nekim poključićima. I stvarno, iskreno sam došao ovdje njima dati podršku i želim im puno sreće, mislim da će biti prilike. No i hvale vrijedna je njihova inicijativa, pogotovo sad je u blagdansko vrijeme i mislim da svako od nas treba barem malo pomoći da bi se drugi osjećali i da bi im bilo bolje. Na kraju je skupljeno 10.000 kuna koja su namijenjena dječjim domovima, mladim uzrastima i nadarenim sportašima te obiteljima slabijeg imovinskog stanja. Tako je još jednom dokazano da se uz malo dobre volje i veliko srce može pomoći onima kojima je to najpotrebnije. A Zanoški i Kelava ovom humanitarnom akcijom nesumnjivo će nekome donijeti veselije i toplije blagdane.